Semolj. Semolj je veliki snijeg, bez prtine u nametima i kapama, po durovima, u kitini. Semolj je velika magla, gusta, dimljiva, mokra, na planini, bez izduška ni prst pred nosom. Semolj je oblak, crn i trom, zavaljan, lijenčina, spušten i nedogledan. Semolj je često trava, visoka i splasala, po protulima i glavicama negažena. Semolj je nepregledno kameno točilo, pod gredama, u stranama, u vrletima, izdrobljeno sa zmijskim košuljicama. Semolj je ogromna šuma, neprolazna, stoljetna, rizična, na osvojnoj strani sa izvorima i potocima, pod jatima najljepših ptica, u vučijem zavijanju. Semolj je nedorečena gora, u njoj rastu riječi. Semolj je planinska zemlja, iz nje rastu riječi. U Semolju su ljudi koji su porasli iz riječi da nasele goru i zemlju. Pažit. Svetac je po livadi rasporedio zarabljene paberke. Pod njima je otvorio male izvore. Livadu je pokrila mlada trava, pažit. I rekao je da uvijek u svako doba kroz pažit promiče jednaka voda, ni mala ni velika, i da se dijeli tako što će južnim krakom ići naniže, ispod manastira gdje gavan hrani proroka i gdje se ikone za suncem okreću, pa dalje Jadransko moru. A sjevernim krakom će voda odlaziti naviše, ispod manastira kojemu će ljudi mjesto potopiti i njega visoko iznijeti onako kakav je, pa onda dalje ka Crnom moru. Da će se tako kao voda u Semoljskoj vododjelnici i narod dijeliti dok ne vidi da je voda iz pažita ista voda.